Pozdrav! I ove godine nastava u školama počinje u ponedjeljak. Kako će ove godine nastava izgledati u školama, to nitko ne zna. Ima nekakvih uputa, ima tamo sve to lijepo jasno napisano, malo će ići u školu pa malo neće ići u školu, pa 2 tjedna ovako, pa 2 tjedna onako, pa će oni mjeriti, pa će se oni paziti. Bojim se da to neće baš tako funkcionirati, jer već kruže šale po internetu, a to nije maska s kojom si ti otišao u školu. Ja sam to mijenjao sa Markom, sa Jankom, a on je dao Evi, a onda je Eva dala njemu. Tako da vjerujem da će biti bliže tome nego onome što se mi nadamo da će biti. Kako god bilo, nastava počinje u ponedjeljak. Kao i svake godine mi smo vam pripremili onaj naš kalendar što su polaznici jednog seminara iz Excela napravili. Kalendar školske godine sa svim praznicima, ovim državnim i ovim ljetnim, proljetnim i tako. Ima i nekih novosti, vidjet ćete tamo u 2. mjesecu ima jedan praznik, pa onda za Uskrs su nešto promijenili. Tako da ćete vidjeti cijelu školsku godinu kako izgleda. Lijepo vas molim, kako to dolikuje roditeljima školaraca, da kalendar lijepo isprintate, po mogućnosti u boji i stavite nasred frižidera tako da djeca znaju kad ima škole, a kad ima praznika. Eto, želim puno uspjeha vašim školarcima i vama, sa svima koji idu u školu i osnovnu i srednju i fakultete u predstojećoj školskoj godini. Kalendar preuzmite dole u komentarima, a oni koji žele vidjeti šta smo mi to zapravo u Excelu iskemijali, stavit ću dole jedan link gdje ću u kratkom videu objasniti šta smo to i kako promijenili u ovom kalendaru. Vidimo se, pozdrav!